Teniska liga grada Livna svake godine privlači sve više sudionika. Inicijator pokretanja lige je teniski klub Plavi teren. Pri povratku sa studija, grupa teniskih entuzijasta 2015. godine osnovala je u Livnu na mjestu gdje je nekoć bilo zapušteno nogometno i košarkaško igralište, teniski klub. Tako su napokon i ljubitelji tenisa u Livnu dobili svoje zasluženo mjesto. Stvorila se jedna grupa koja je intenzivno dolazila na terene. Svaki dan smo bili tu i evo odlučili smo registrirati klub, započeli tu priču. Uopće nismo očekivali da će ovo doći do ove razine, ali evo uspjeli smo malo pomalo iz godine u godinu, stavili svaki u godinu, analiziramo, stavimo na papir šta smo dobro napravili, šta trebamo poboljšati i evo trenutno smo tu gdje smo. Ubrzo je nakon osnivanja klub počeo privlačiti i zainteresiranu djecu. Vidjeli smo da ima interesa i prijavili smo se za jedan projekat i projekat nam je prošao gdje smo dobili opremu, znači rekete, loptice, čunjeve i ostale rekvizite potrebne za školu tenisa. Mogu reći stvarno da je prve godine odaziv bio fantastičan. Tu je bilo oko 40-50 djece koja su došla prvu godinu trenirati, tako da smo stvarno prezadovoljni s tom brojkom. Naravno, kako je vrijeme išlo, ta brojka je varirala i evo sada otprilike opet imamo tu negdje brojku oko 40 djece. Ipak, unatoč velikom interesu djece za treniranje tenisa u Livnu, bilo je potrebno osigurati i prikladne uvjete za jednu ozbiljnu razinu treniranja. Na početku su livenski tenisači imali dva terena ofarbana običnom bojom, što je bilo dovoljno za skroman početak. Korak ka boljim uvjetima napravljen je sa izgradnjom reflektora za noćno igranje, a ovog ljeta realiziran je projekt obnove terena. I onda je na red došao da pokušamo realizirati za nas stvarno zahtjevan projekat vezano za tenis, a to je profesionalna podloga. Sredstva su nam odobrena od grada Livna, vlade Hercegbosanske županije, resornog ministarstva i resornog ministarstva federacije, tako da se i ovim putem zahvaljujem na odobrenim sredstvima. To sigurno jako puno znači za naš klub i evo prva godina i odmah se vidi promjena koliko je ljudi došlo ovdje na ovaj teren. Ovaj teren tu koji smo dobili ove godine, kojeg smo zajedno sa podrškom i od vlade i od grada i nas samih koji smo napravili, pokazao se kao top, kao pogodak, jer je ovo sada napokon prava podloga, napokon podloga dostojna igranja tenisa. Nova podloga više odgovara i mladim tenisačima. Puno drukčije, sporija je, što je puno bolje. Ova gori je beton, brža, za početnika sad ovo je idealno. A prije nekoliko godina početnici, sada već ozbiljni mladi igrači, osim što svakodnevno treniraju na terenima u Livnu, pohode i brojne turnire po Bosni i Hercegovini, gdje ostvaruju jako dobre rezultate. Uspjesi ih vesele, ali ništa manje od svakodnevnih mečeva sa prijateljima na livenskom plavom terenu. Treniram već 6 godina, ono, kad izađem na teren skroz sam opušten, nema treme, kažem sam sebi da sam bolji od njega i to pokažem na terenu. Pa najviše sam osvajao festivale, na primjer u Širokom Brijegu, Mostaru, Cirtava Hercegovina i tako. Treniram već 4 godine, tenis mi je zabavan sport, putujemo u Posušje, Međugorje i tako to. Treniram ove 3 godine, igram ove s prijateljima, uživam, igram opušteno, mečeve. Ovako dogovorimo se u slobodno vrijeme i tako. Treniram 5 godina, ja u tome uživam, ja sam rekao, bilo podne, ponoć, mi smo tu. A osim turnira po Bosni i Hercegovini, svakog ljeta igrači iz Livna imaju se priliku okušati i na svojim terenima. Naime, ovog ljeta je održan 6. tradicionalni teniski turnir Livno Open. Međusobno smo počeli igrati i eto, počeli su nam se javljati igrači sa strane. To su obično igrači, Drvar, Tomislav grad, Mostar, ovako naši ovdje iz BiH. Još nismo našli ravnopravnog protivnika za Ivana Galešića, 6 puta osvojio turnir. Cure su nas ugodno iznenadile, ove godine smo imali 8 djevojaka, prošle godine smo slučajno nekako pokrenuli taj ženski dio i evo ove godine smo imali 8 djevojaka, znači krenuli smo nekako 4 finala. Osvojila je djevojka koja ima 12 godina, to je Kata Sučić, naša Livanjka, ali koja živi u Kaštelima i dolje trenira i možemo reći da se bavi profesionalno tenisom. Ove godine igrači iz Livna imaju priliku igrati i tenisku ligu grada Livna. Uspjelo se skupiti 25 ljudi koje smo podijelili u 5 liga
Stavili smo i nekako po dosadašnjim rezultatima na Livno Openu, tako da su svi nekako tu jednaki. Za sada, evo, trenutno se iza naših leđa igra meč treće grupe. To su naši polaznici naše škole tenisa. I evo, međusobno igraju jedan zanimljiv meč. Djeca i nešto stariji su tu. Turnir je tu. Liga je također organizirana. Jedan potpuno obnovljeni teren je također veliki plus u razvoju infrastrukture. Ali ipak ostaje jedno veliko pitanje. Što kad dođe zima i kad se vani više ne može igrati? Za sada problem rješavaju treniranjem u školskim i drugim dvoranama, igrajući ipak u nedostojnim teniskim uvjetima. Rješenje, kažu, nije ni teniski balon zbog jakog livenjskog vjetra. Jedino znači neka čvršća konstrukcija, da tako kažem, neka dvorana, neki montažni objekat bi bolje došao nego balon. Sigurno da imamo tu planu, ali to je veći projekat gdje nam sigurno treba pomoć i od grada i od županije, ali evo, vidjet ćemo u budućnosti, možda se i to realizira. Sigurni smo da će mlada ekipa okupljena u teniskom klubu u Livnu i realizirati u buduće jedan otkriveni teren. Talenta ima, volje za rad još više i onda je samo plavo nebo iznad livenskog plavog terena granica.